Pa trenutno ono što smo mi obradili, znači moja lista je pobjedila i za gradonačelnika i za gradsko vijeće. Znači negdje smo na 43-44 za gradonačelnika, a 33-4 za gradsko vijeće. Što se tiče znači rezultata za gradsko vijeće, trenutno imamo 11 vijećnika, HDZ po ovim rezultatima 9, SDP ima 3 i Slavica Lemajić 2. Ostale liste znači nisu prošle. Što se tiče toga, znači mi možemo već krenuti u formiranje gradskog vijeća, a lista za gradonačelnika znači ide u drugi krug. I ono što bi poručio građanima grada Salzburga, prije svega se zahvaljujem što su izašli danas na izbore, jer znamo da smo jučer imali jednu havariju gotovo u svim dijelovima grada Slavonskog Broda. I razumijem ljude da je izlaznost manja nego prošlih izbora, ali ovo je, kažem, dobar rezultat, dobra podloga za drugi. Zahvaljujem se svim svojim suradnicima koji su stvarno odradili jedan lavovski veliki posao, jer nije lako bilo protiv svih, ali evo, uspjeli smo. Dobili smo dosta, u Vrbi smo prošli, znači dobili smo i načelnika i općinsko vijeće, znači u prvom krugu, tako da je rezultat, ja bih rekao, iznad očekivanja, ali još nemamo sve podatke, tako da tek ćemo to ujutro moći reći konkretno kako smo prošli na županiji. Ono što bih ja rekao, s obzirom da je županija ipak bila u drugom planu, mislim da moramo biti više nego zadovoljni s rezultatom. Sad nas čeka 2 tjedna lavovske borbe, imamo samo jednoga protukandidata, tako da će biti puno lakše nego što je bilo sad.